Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Evo ulazak u ovaj akvarel zapravo označava i lagani izlazak iz ljeta, s obzirom da, kao što vidite, vratila nam se naša draga Korina, koja je i ovoga puta pripremila vrlo zanimljive teme. No, prije toga odradit ću ovu najavu vrlo kratko, pa onda prepuštam mikrofon kolegici. Riječ je dakle o jednoj izložbi koju ćemo popratiti, a koja će se ovoga vikenda dogoditi na Mačkamami. Uz to posvetit ćemo jedan dio emisije i projektu Najbolji ja, koji provodi Centar za nestalu i zlostavljenu djecu iz Osijeka, a svrha mu je uz rad mentora djeci koja su u nekakvoj rizičnoj skupini, koja je zapravo sklona nekakvim lošim ponašanjima, omogućiti zapravo da prepoznaju onu kvalitetu koju im život može pružiti, ali o tome nešto više malo kasnije. Sada vas, kao što sam već rekao, prepuštam našoj Korini koja će vam reći što je pripremila danas. Ja vas isto srdačno pozdravljam. Također ću imati najavu za jednu manifestaciju. 20. godinu zaredom Mađarsko kulturno društvo NIPKOR iz Osijeka organizira Dan Mađara u gradu Osijeku. Ovaj put će biti Dan Mađara jer će zaista imati bogat program. Biti će tu izložbe, folklora i svega što Mađari mogu ponuditi našem gradu i posjetiteljima. Kako bi ti rekla Dan Mađara na mađarskom jeziku, s obzirom da ti je tvoj materinji jezik? Mađarno puk esiken. Eto dakle, prepuštamo vas tome što je Korina sada rekla. Kao što sam već na početku emisije najavila, danas ćemo pričati o jednoj značajnoj manifestaciji koja se održava svake godine ovdje u Osijeku, a to je Dan Mađara grada Osijeka u organizaciji Mađarskog kulturnog društva NIPKOR. Ja imam danas i goste iz te udruge, a to je gospođa Žužana Kutin, potpredsjednica udruge NIPKOR i tajnik Robert Cemeši, njega smo već imali mogućnosti vidjeti i slušati ovdje u akvarelu, ali budući da je to jubilarna manifestacija, jer 20 godina nije mala brojka ako to tako gledamo, eto, danas smo pozvali i gospođu dopredsjednicu. Pa da počnemo općenito sa manifestacijom Dan Mađara u Osijeku. Kako je to krenulo, a kako ste ove godine zamislili? Dobar dan, prije svega pozdrav svim gledateljima. Evo da, kao što ste već rekli, punih 20 godina NIPKOR organizira ovu značajnu manifestaciju koja iz godine u godinu pokušava prikazati prije svega djelovanje mađarskih kulturnih društava ne samo u Osijeku, nego u cijeloj Baranji i istočnoj Slavoniji. I to prvenstveno kroz već običajni folklorni program na glavnom Osječkom trgu. To ćemo i ovaj put napraviti, znači u subotu 8.9. Tamo će se pojaviti, osim ovih već spomenutih grupa zbog kojih je cijela ta manifestacija i nastala, još i neki gosti, ali o tome ćemo još stići razgovarati. I uz znači, program folklornih ansambala, tu je još razna ponuda, isto tako vezana uz mađarsku, da kažemo, narodnu i kulturu i djelatnost. Evo, to najkraće možda rečeno za početak. Da, to je općenito. Da li se to organizira da prikažete općenito mađarsku kulturu, tradiciju, gastronomiju većinskom narodu Osjećanima ili to baš manjincima radite taj program? Da, evo, odlično je pitanje. Zapravo, jedan od glavnih razloga zašto je folklor prije svega na sceni je taj što je on univerzalan jezik, jer njega može razumjeti svatko.
Tako da definitivno namjera nam je da prikažemo mađarsku kulturu svima koji su zainteresirani za kulturne i tradicijske vrijednosti, bez obzira koje nacije bili. Znači i većinsko stanovništvo, ali i ostalo manjinsko stanovništvo. I pored toga da ne izostavimo svakako turistima, posjetiteljima grada Osijeka koji će doći bilo zbog te manifestacije, bilo iz nekog drugog razloga. Isto tako i ovo što ste spomenuli, gastronomija je neodvojiva od mađarske kulture, jer vjerujem da u cijelom svijetu većina kad ih se pita za Mađarsku, to smo čak radili neka takva ispitivanja zanimljiva, što ćete se prvo sjetiti kad se kaže Mađarska? Svi će reći Budimpešta i paprika. To su dvije stvari koje se obavezno pojavljuju. Tako da dan gastronomije je svakako tu, gastronomska ponuda će biti isto na trgu i prikazivanje ovih mađarskih kulturnih društava, njihovih recimo ručnih radova, ne samo vezova i šivanja i slično, gdje će čak ovaj put biti nekoliko gospođa koje će na licu mjesta pokazivati kako to rade. Nego tu spadaju i razne druge stvari od drveta ili bilo kojih drugih predmeta što se isto kao mađarska tradicija radi. Da, tradicionalno manifestacija se održava u rujnu, to je uvijek nekako vezano uz jesen, uz jesenske plodove, uvijek su većinom štandovi tako i uređeni, ukrašeni. Da vas pitam, budući da je to jubilarna godina, da li ste pozvali više skupina, da li će biti bogatiji program što se tiče folklora? Naravno, kako to priliči jednom jubileju, naročito ovako lijepom, već i okruglom. Pored već, vjerujem oni koji dolaze, znaju uobičajenih gostujućih skupina iz Mađarske i iz naših gradova pobratima grada Osijeka. Iz Pečuha nam dolaze plesači iz Budimpešte. Znači tu su Vodruža Edjuteš koja je posebno istaknuta i u Mađarskoj. Zengjuvar koji su nam isto stalni gosti, kao i Puhački orkestar Erzbanjas koji nam dolaze uz njih. Sad ove godine dodatno dolaze i mažuretkinje koje će pomoći da povorka koju ćemo imati kroz grad bude još svečanija i zanimljivija. A pored toga, znači, ove godine smo malo povećali i broj izuzetno kvalitetnih, to moram dodati, izvođača iz Vojvodine, znači mađarski ansambli iz Vojvodine, koji su i do sad sudjelovali, ali ove godine će biti još u dodatno većem broju. Tu bih posebno istaknuo što nam je vrlo drago da će sudjelovati i kulturno društvo iz Kule, koje nosi isto ime Nipker kao i naše kulturno društvo. Tu će još biti iz Bačkog Petrovog sela Tisamenta i Djuteš koji su isto tako jako visoko rangirani i ajde da ne otkrivamo baš sva iznenađenja. Ukratko, suradnja je jako lijepo krenula i na tom području i povećavamo broj onih ansambala koje će biti zanimljivo pogledati svima, pa vjerujem čak i onima koji inače nisu previše u tim folklornim vodama. Ali naravno nikako ne izostavljate naše Slavonce, Baranjce, mađarsku nacionalnu manjinu sa tih područja, folkloraše, zbog kojih je i prije 20 godina počela ova priča. Naprotiv, upravo nam je to cilj njih prikazati i to posebno nas veseli da će ove godine čak po sadašnjim pokazateljima, jer prijave nisu još uvijek do kraja zaključene, tako da ako neko slučajno još želi sudjelovati, a na neki način nismo još saznali da postoje neki novi ansambli i slično, slobodno se javite. Ali tu nas posebno raduje da oni koji su se do sad javili, sve je veći broj i dječjih ansambala, znači kojima posebno posvećujemo pažnju, jer ipak djeca su budućnost. Tako da upravo sa dječjim programom ćemo i početi, nakon čega će ići taj defile koji smo rekli i svečano otvorenje i večernji program koji će biti kruna tog dana, tog mađarskog dana. Samo da se na trenutak vratimo na gastronomiju. Spomenuli ste papriku, ali isto tako ne smijemo zaboraviti ni doboš tortu. Hoće li biti ove godine doboš torte? Naravno, ponuda slatkih delicija mađarskih će biti isto vrlo bogata, tako da svakako i oni koji više vole slatko, neka navrate, imat će priliku kušati tamo i doboš tortu i razne druge specijalitete. Znači, ovo je subota, 8. rujan, nastavak je 9. rujna, to je nedjelja. Mijenjate lokaciju, selite se u mađarski
Prosvjetno-kulturni centar ovdje u Osijeku. To će nam više reći o tome gospođa Žuža, koja je organizator tog drugog dana, tako reći, kada će biti, jel da, malo se može pobjeći u svijet umjetnosti, tako reći. Biti će tu jedna izložba i dramska scenska izvedba, ako se ne varam. Tako je. Velika nam je radost da kao prije 15 ili 10 ili 5 godina za te jubileje, uspjeli smo i za 20. jubilej organizirati drugi dan događaja, kao što i ranije je bilo nekih kazališne predstave, izložbe. Tako i ove godine potrudili smo da okupimo naše slikare Baranje i Slavonije. Sad čak i imamo iz Vinkovaca gospođa Vidović Marija, koja do sada bar meni bila nepoznata, jako radujemo njezinom prisustvu, ali prijavio se i gospodin Laslo Petrik, doajen naše živuće slikare, njegov učenik Janoš Jager, Arpad Keresteš iz Kneževih vinograda, iz Retvalačke Pavle Hegedeš, koji akademski slikari, koji meni bar uvijek očarala sa Vodenim svetom, kao što je imao jednu jako lijepu izložbu i period slikanja. To je što se tiče od 17 sati otvorenje izložbe, gdje će Vidovićova kćerka čak i otpjevati nešto uz klavirsku pratnju, tako da vredi već dolaziti u nedjelju 9. rujna u Prosvetni kulturni centar Mađara. U nastavku imat ćemo jedno malo iznenađenje, pošto okrenuli smo domaćim vodama i u Suzi djeluje u okviru Juka i Mor Mađarsko kulturno društvo Podium, amaterska družina, koja će sa jednom veselom predstavom predstaviti našoj publici, za čega isto invitiram osječkih Mađara i Hrvate. Neka dođu malo i druže s nama te večeri. Po završetku, kao završetak Mađarskog dana, Dan Mađara u Osijeku 2018. imat ćemo jedno lepo druženje uz malo prijem u prostorijama Kulturnog centra Mađara. U koliko sati će to biti? U 17 sati izložbe, u 18 sati predstava. Ali može se malo i kliznuti, tako da to neće biti problema. Važno da što više dođu prijatelji naši i da prisustvujemo. Još malo bi dodala ovdje za Dan Mađara, pa što ipak smo mi bili od početka, od prvog Dana Mađara u Osijeku kao organizatori. Pamtim gospođu Martu Tripolski, moram pohvaliti, koja idejna dala tu ideju i pokrenula taj dan uz Piroška Kiš iz Belog Manastira i ja kao treća osoba uz celokupnu Nepkarovog ekipa na čelu sa Danielom Magdikom, predsjednikom. Uvijek su maksimalno zalagali da uspije taj dan. Ali prvi put smo mi to napravili petak popodne, predvečer. Fantastično bilo. To nikad, nešto u onim poratnim godinama. To je bilo toliko veselo, lijepo. Pamtim i kruha od metar i pol iz Belog Manastira kad se rezalo, mazalo, mašću i dijelilo. I to je bilo fantastično, veselo i gaženje grožđa djevojke iz Zmajevca. Dalj planina sa prekrasnim nošnjama. Još kad smo bili kratko vrijeme na Trgu Slobode, ode umjesto glavnog trga dok se renoviralo, pregrađivalo. Onda je stvarno Dal planina predstavio svoj svadbeni čin, jedna posebna koreografija za narodnu nošnju od djece pa do staraca. To je bilo urnebesno. Mislim,
to treba doživjeti i nadam se da i građani Osijeka i gosti Osijeka budu ovdje u subotu 8. rujna i stvorimo opet jedan takav ambijent, takvo raspoloženje na ovom trgu, a da ne pričamo o završnom čardašu. Možda da robi malo to. Upravo sam to htjela spomenuti, da sjećam se i ja. Tako je. Tih zabava i na kraju uvijek se odplesao zajednički čardaš, cijeli trg je plesao, tako reći. Da li će i ove godine biti veliki čardaš? Naravno, s tim ćemo završiti, ali još da se za trenutak vratim na početak, ono što isto još nismo rekli, to čuvamo za kraj da bi ljudi bolje zapamtili kad smo ih zainteresirali. Dakle, cijela priča sa dječjim programom počinje već u 15 sati, znači tako da počinjemo relativno rano. Svi oni koji žele doći vidjeti i djecu, znači našu budućnost, kao što smo rekli, i to ne samo Mađara u Hrvatskoj, ne u generalnoj, ali znamo da na djeci svijet ostaje, znači već od 3 sata. I tako da sam kraj programa predviđamo negdje između 8 i 9 sati, znači tu negdje bi onda došao na red taj već tradicionalni veliki čardaš na trgu, gdje pozivamo isto tako sve da sudjeluju bez obzira znali plesati ili ne. Čardaš je narodni ples, narodni plesovi su oni koji obično su za cijeli narod, znači ne samo za virtuoze. Naravno da ima i virtuoznih predstava, ali to je za scenu, a ovo na kraju stvarno može se svako pridružiti i jednostavno otplesati sa nama. Jeste li gledali prognozu? Hoće biti lijepo vrijeme. Mi se molimo. Kažu Mađari, eš vište meke djelmes. Bog kiše će nam smilovati i valjda će otjerati oblake iznad Osijeka negdje na druge krajeve. To bi bila zaista šteta da se pokvari jedna takva manifestacija. Ali bili smo već i tako, pod kišobranom. Ali to vas nije spriječilo da ništa, se ne veselite. Jedino narodnih nošanja kao dal planina ili one vezove, to oni ne smiju vani na kiši i nažalost onda mora se odgoditi njihov nastup, ali nadamo se da će to sve poslužiti i da ćemo opet one male buduće plesačice vidjeti tamo da plešu u podnožju podijuma uz plesače naših. Znači onda eto, imate priliku, vas prepuštam da još jednom pozovete cijenjene gledatelje da nikako ne izostave Dan Mađara u Osijeku, a vi naravno isto tako pozovite ih na izložbu još jednom i na dramsku scenu. Grabiću riječ, makar to je poslije, ali sad ću ja biti prva. Mindenkit nagy szeretettel várunk a horvátországi magyar oktatási művelődési központban szeptember 9-én délután 17 órától. A mogu i ponoviti hrvatski. Srdačno pozivamo sve gledatelje televizije da dođu u nedjelju 9. rujna u Prosvetni kulturni centar Mađara. Od 17 sati uživat ćete, garantiramo. Evo, i onda povezano s tim, je li već tradicionalni mađarski dan u Osijeku, koji se uvijek održava u drugu subotu u 9. mjesecu. I ovaj put dođite nam u što većem broju i uživajte u stvarno kvalitetnim izvedbama narodnih plesača, udruga koje stvarno srce daju za to da bi vam uljepšali i taj dan, ali i inače da bi sačuvali jednu stvarno lijepu priču, a to je jedna kultura koja je izuzetno bogata i mislim da je zanimljiva svima, ne samo Mađarima. Ja se zahvaljujem na gostovanju. Biti ćemo, nadam se, tamo prisutni i zabavljati se s vama skupa. Cijenjeni gledatelji, učinite to i vi. Znači, 8. rujna nikako nemojte izostaviti Dan Mađara u gradu Osijeku. Uvijek bude zabavno, kao što ste čuli, biti će i gastronomije, doboštorte i još drugih mađarskih delicija, ali i bogatog kulturnog programa. A 9. kao što smo čuli, izložba slikara i igrokaz. Tako da svakako posjetite mađarsku kulturu u gradu Osijeku.
Djeca iz rizičnih skupina imaju veliki problem, a to je kako se uklopiti u društvo, pogotovo ako su u nekoj ustanovi poput Doma za odgoj djece. Međutim, tu je u cijelu priču uskočio Centar za nestalu i zlostavljanu djecu iz Osijeka, koji su ponudili program Najbolji ja. Dakle, riječ je o programu koji je povezivao mentore, odrasle ljude sa djecom, koji su ih navodili na one lijepe i pozitivne primjere i ponašanja u životu, koji su s njima provodili vrijeme, vodili ih u kino, na kuglanje, u zoološki vrt. A o čemu je točno reći, koji su rezultati cijelog tog projekta, pogledajte u minutama koje slijede. Ovaj je sada već punoljetni mladić prije 2,5 godine došao u Osijek kao izbjeglica iz Iraka. U tom je razdoblju boravio u Domu za odgoj djece i mladeži, a dio svog slobodnog vremena provodio je i uz mentore koji su osmišljavali različite aktivnosti. Svojim iskustvom je jako zadovoljan. Dali smo jednu volonterku koju su slobodne provodila sa volonterku i bili smo svugdje slobodno vrijeme provodila i tako. A što ti je bilo najljepše u cijeloj priči? Pa bili smo ono svugdje, znači na kuglanje i kino, na večer, ono. Lijepo mi je bilo druženje s njima i prijateljima koji su sa mnom u domu, pa smo se družili i tako dalje. Kako ti je sad, s čim se sada baviš, što najviše voliš raditi? Pa ja se bavim, ja treniram nogomet i idem na praksu, imam prakse, friziram. Ovo je samo jedna od pozitivnih priča nastalih tijekom provođenja projekta Najbolji ja, koji je uključivao rad mentora s djecom iz rizičnog socijalnog okruženja. Rezultati su sjajni. Taj odnos ima pozitivan učinak na dijete, ali također ima i pozitivan učinak na samog mentora koji je volonter. Zaista i ti volonteri dobivaju nekakve pogodnosti, no mi smo se ovdje usmjerili na djecu i da zapravo njima poboljšamo nekakav položaj u zajednici, te da ih jedna odrasla osoba na neki način vodi kroz njihovo odrastanje, da prebrode sve ove poteškoće s kojima se susreću. Jedna od mentorice je i Josipa Tokić, koja je sa svojim štićenikom ostala i dalje u odličnom odnosu koji je prerastao i u svojevrsno prijateljstvo. Djeca koja imaju određenih poteškoća, odnosno problema u ponašanju, nisu sigurna na koji način provoditi svoje slobodno vrijeme. Dijete s kojim sam ja radila je zainteresirano za različiti spektar aktivnosti i mi smo se potrudili zapravo omogućiti mu, odnosno ja skupa s njime, da zajedno, znači, sudjelujemo u tim aktivnostima. Jedna aktivnost koja se njemu izrazito svidjela, to je zapravo zoološki vrt. Njemu se jako svidio zoološki vrt, životinje voli i ima veliko znanje o životinjama, pa smo napravili mali kviz znanja da provjerimo to samo znanje. Igrali smo se, šalili smo se i veći dio aktivnosti je zapravo bilo šetnja i druženje i razgovor. Ono što sam primijetila je da je to djeci najviše potrebno, razgovor sa nekom odraslom osobom. Program Najbolji ja provodio se tijekom protekle školske godine, a cilj je nastaviti s istom praksom i dalje. Današnji okrugli stol imao je za cilj evaluaciju postignutih rezultata, ali i slušanje uključenih aktera koji su mogli dati prijedloge ili primjedbe na do sada odrađeno. Njih je bilo 37 mentorskih parova. Naravno, neki su bili uspješniji pa su se vrlo često nalazili i ostvarili su nekakve prijateljske odnose, no neki su recimo imali različite, kako da kažem, nekakve u životu komplikacije zbog kojih nisu mogli nastaviti taj mentorski odnos. Neki mentori su se zaposlili, preselili i slično. Veliku podršku u provedbi projekta dao je i volonterski centar koji je na svojevrsan način regrutirao zainteresirane kandidate za mentore. Pomogli smo tijekom edukacije educirati buduće volontere, odnosno mentore, za kvalitetno provođenje volonterskih aktivnosti. Upoznali smo ih sa tim što to volontiranje jest, koja je uloga volontera, koja su prava i obveze volontera, isto tako i prava i odgovornosti organizacije prema njima. I evo, kroz ovaj projekt smo zapravo željeli potaknuti mlade uz naše partnere na uključivanje i da kroz mentoriranje evo pomognu djeci i mladima u savladavanju nekih osnovnih socijalnih vještina. Provedbu ovog projekta financiralo je Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Za točno 12,5 sati u Perivoju u Mačkamame počet će kolonija koja će, nadamo se, postati u buduće i tradicionalna,
kolonija slikara, kolonija umjetnika koji će oplemeniti prostor toga dijela grada. Zbog toga mi je drago da u studiju mogu pozdraviti dvojicu eminentnih građana ovoga grada. Jedan od njih i živi na Bosutskom naselju, odnosno na Mačkamami, a to su Domagoj Šuster i Zvonko Horvat. Dobar vam večer. Dobro večer, pozdravljam gledatelje Močke televizije. Dobro večer, Virena, i hvala ti što si nas pozvao. Evo, došli ste ovdje predstaviti jedan projekt koji je hvale vrijedan, koji će ponuditi zapravo našim građanima nešto novo, nešto što još u samom gradu nije bilo u tom obliku. Pa nam, evo, možete u nekoliko rečenica reći o čemu se radi, koliko ste umjetnika pozvali i koje će im biti teme. Hvala vam na tome i na vašem pitanju. Naime, kada smo se sastali uži krug, tako reći, upravnog odbora Udruge Mačkama, gospodin Zvonko Horvat, Marinko Terek, Željko Pavković i Vama Lenkost, onda smo rekli otprilike, iznosili ideje što bi bilo dobro da na našem industrijskoj četvrti, na našem Mačkama, mi napravimo kao jedan novi projekt, s obzirom da su iza nas projekti poput Uskrsa na Mačkama i Dočeka nove godine, neke pjesničke radionice, pa i iz praktički istog društva nabrojanog u kojem ste i vi kao član izvršnog odbora, gospodine Vjerane Marijašević, imamo i Radio Mačkamu koja je danas svira online medij. I rekli smo, ajmo ići na slikarstvo. Ajmo ići na slikarstvo. Naš veliki prijatelj i kolega, spomenuti Marinko Terek, inače slika amaterski, što bi rekli. I tako, nekako uz tu temu, rekli smo, ajmo, idemo. Park je prekrasna pozicija. Znamo otprilike njezinu povijest, sad bi mogli pričati do sutra, ali evo možda da gledatelji malo uguglaju Park Mačkama, Paulina Herman, pa će im biti sve jasno. Za one koji ne znaju, za one koji znaju da malo ponovne. I idemo prema tome, broj umjetnika bit će desetak slikara i to dosta istaknutih što ovdje s našeg podneblja Slavonije i Baranje. Očekujem nekoliko inozemnih gostiju. Nadam se da će doći. I za njih smo pripremili zapravo sve ono što su oni zahtijevali. I nekako ovisimo i o vremenu. Vremenu, tako. Da. Prognoza kaže svakako, a ja bih rekao bit će dobro. Bit će dobro, ali nećemo naravno odgađati koloniju, nego ćemo onda se namjestiti i smjestiti u prostorijama gradske četvrti u dvorcu Mačkama na prvom katu gdje inače radi gradska četvrt, industrijska četvrt i zahvaljujem se ovom prilikom što su svoja vrata otvorili našoj udruzi. Gospodine Horvat, organizacija ovakvog jednog događaja iziskuje puno truda, iziskuje puno volje, puno angažmana samih pojedinaca. Evo, vi kao član udruge Mačkamama koji visoko kotirate u samoj udruzi, imali ste prilično zahtjevnu zadaću okupiti mnoge od umjetnika. Na koji način ste to radili? Jesu li tu bili i presudni nekakvi vaši osobni kontakti s obzirom da znate da ste, s obzirom da znamo da ste zaista svestrana osoba, ili su tu ipak bili i nekakvi drugi elementi u pitanju? Pa evo, ja sam na sebe, kao što je Domago rekao u uvodu, uzeo sam onaj organizacijski dio da riješimo sve te tehničke stvari. Ima tu dosta stvari koje slikare trebaju dobiti od materijala koje im treba do i prehrane i ostalih elemenata da bi se ta kolonija uspješno održala. I mislim da smo to odradili 100%. Angažirali smo se, imali smo sastanke skoro svaki drugi dan, sve smo detalje razradili. Mi zaista kad nešto organiziramo idemo studiozno u to. To su uvjerili građani naše četvrti kada smo organizirali i te sportske priredbe i kulturne. Na kraju krajeva napravili smo i izložbu Mačkama 60 godina. Tu smo obuhvatili, znači, slike iz razdoblja jednog kako je stvara naša gradska četvrt, koje su bili ključne osobe koje su u to vrijeme živjeli na Mačkamami. I ta izložba je i dan danas postavljena u prostorima industrijske četvrti. Mi smo je opremili i poklonili gradskoj četvrti. Ovog puta idemo na jedan drugi vid, tako da malo pokažemo to amatersko slikarstvo. Znači, nismo tu pozivali slikare sa nekim diplomama, iako svi oni imaju priznanje, jako dobro znaju svoj posao. Mi smo praktički pozvali amatere da nam pokažu kako se stvara slika, kako se miješaju boje. I na kraju krajeva nismo stavili tematsku izložbu. Mi smo mogli recimo reći da će biti Mačkamama, primjerice kao jedan od simbola, možemo reći čak i brendova četvrti. Mi smo rekli neka bude tema po izboru, ali da ljudi
sa područja gradske četiri da vide kako se to radi, da budu u kontaktu sa slikarima i na kraju krajeva eventualno da neko podrži, da kupi neku sliku ili da napravimo s tim slikama izložbu. Upravo sam vas to htio pitati, evo vi gospodine Šuster, mi možete reći, s obzirom da se sve to odvija na otvorenom, ako evo budu vremenske prilike povoljne, svima je dakle dostupno vidjeti što ljudi rade, kako rade, na koji način ste evo, zamislili eto, kompletnu tu nekakvu i konverzaciju između samih umjetnika i cijeli taj program. Hoće li biti evo, građanima ponuđeno možda još i nešto drugo osim same prilike da upoznaju slikare i vide kako se to sve skupa odvija? Odlično, mislim da je to najvažnije sada istaknuti. Recimo da se stvarno od srca zahvaljujem osnovnoj školi Dobriša Cesarić koja je zapravo pribavila materijale i boje i sve ono što treba slikarima na ovoj koloniji. I naravno da to ima svoj početak i neki svoj tijek događanja. Recimo u 10 sati počinjemo sa pozdravnim govorima. Naravno da će gospodin Zvonko Horvat u ime udruge otvoriti koloniju sa nekim našim još prijateljima kojima smo zvali. Slikari su dobili prirodni ambijent, lokacija, rekli smo i sami, svi smo se složili ovdje u studiju, da je prekrasna. Oni će biti pod drvećem, bogatim drvećem, tradicionalnim namačkami koje imamo, a to je prevladava ginkgo biloba, breza i platana. Nešta javora, platana. Oni će biti pod njima. Bit će i puno dječice koje smo pozvali, jer mi surađujemo i naravno i vodimo neke i sportske kolektive i tako dalje. Ali evo, škola koja proslava sljedeće godine 80 godina postojanja, spomenuta Dobriša Cesarić, ona se svesrdno uključila i pomoće nam na sve moguće načine. Znači, tražite da kažem i dodatni sadržaj, to su poniji za djecu, to su ugodne, jednostavne, brze, slikarske, edukacijske male radionice. Što za dječicu, ta interakcija da bude između slikara i djeca koje budu došli, naravno roditelja, a naravno nikad kad udruga Mačka vam nešto organizira, ne dostaje hrane i pića, ono što je važno. I neki bi rekli ovaj, od tamo doba najboljih godina u Rimu, jel da se malo našali kruha i igara, uvijek dobro došlo. Da, sjećamo se tog vremena još kad je to bilo aktualno iz ove Rima. Nego recite vi nama, s obzirom evo, dakle, da ponovimo još jednom, sutra u 10 sati počinje zapravo cijeli program. Dokad će on trajati i evo, gdje građani koji su zainteresirani možda mogu kasnije vidjeti te slike, hoće li negdje biti izložene ako se sve ne prodaju odmah isti dan? Pa mi ćemo nastojati da znači, prikupimo te slike kad budu gotove. Možemo ih izložiti do sada na više lokacija. Jedna je od tih je pomenuta gradska četvrt, industrijska četvrt. Druga lokacija je škola koja sudjeluje, Dobriša Cesarić koja sudjeluje zajedno s nama u tom projektu koja je to pribavila i te boje i te materijale koje će slikari koristiti. Znači može u školi, a može biti i u prostoru nekadašnjeg Merkatora, danas Konzuma. Znači imamo tamo isto neku suradnju sa Udrugom Snaga kulture. Gdje su već i organizirane izložbe, pa znači možemo je čak premještati na više lokacija i mislim da će biti zanimljiva, da će slikari ponuditi taj svoj izričaj koji će oni preko putem boje i kista napraviti i da će to biti zaista jedna vrijednost koja će biti viđena i koja će biti promovirana. Ne samo što će oni promovirati, nego i te slike. Ja vjerujem da su to majstori, svako ko ima umjetnost i dar crtanja, želi da se to negdje vidi, da se to prikaže. A evo, mi smo omogućili ovu manifestaciju u koloniju potpuno besplatno i zato mi je drago da smo ušli u taj projekat koji ćemo nastojati i na godinu održati, da to postane jedna tradicija i da oživimo taj kulturni dio naše četvrti. Mi smatramo da industrijska četvrt treba imati jedan kulturni sadržaj osim ovih nekakvih, što se kaže, sportskih kluba koji tamo existiraju. Kultura je nekako pala u drugom planu. Eventualno ako se organizira kakva pjesnička večer, to je bilo vrhunac i onda smo eto upravo zbog toga išli u ovu manifestaciju. Evo, drago nam je da smo mogli predstaviti to što tako predano radite u posljednje vrijeme. Bilo mi je drago da vas mogu ugostiti u Akvarelu, a vas cijenjeni gledatelji pozivam svakako da sutra prije podne dođete na Mačkamamu i pogledate na koji način nastaju slike koje će ljudi koji su zapravo zaljubljenici u slikarstvo napraviti, ali i na neki način predati svome gradu i naravno
svojim sugrađanima. Ostanite dalje uz Akvarel, ubrzo se vraćamo. Eto, stigli smo do samog kraja današnjeg Akvarela. Nadam se da ste se ugodno osjećali u našem društvu. Također, ja se nadam da ćete se ugodno osjećati i u društvu nekog vam vrlo dragog koga ćete povesti u kino, s obzirom da možete osvojiti ulaznice za Sinestar Osijek ako nazovete 031 400 022. Evo ga, polako smo došli do kraja naše današnje emisije. Bilo nam je zadovoljstvo, nadamo se i vama. Do idućeg Akvarela, doviđenja. Doviđenja.